Bećarac, od milja nazivan i šokački haiku kojim se već dugi niz godina prijenosom s koljena na koljeno čuvaju slavonski dijalekt i tradicija, ali i komentiraju aktualne teme. Bogata je to ostavština naših starih koju je prepoznao i UNESCO, pa je Bećarac 2011. uvrstio na svoj popis nematerijalne kulturne baštine čovječanstva. Jedna je od velikih vrijednosti Bećarca što se on neposredno izvodi u izvornom kontekstu. Dakle, on je neka folklorizirana okamina koji povremeno se izvodi na folklornim priredbama, nego on doista živi u izvornom kontekstu, primjerice na svadbama ili ostalim kontekstima za koje je on upravo namijenjen. Što je važno za Bećarac? Putovati. Dakle, putovati u komunikacijskom smislu, premostiti vrijeme i biti u posjedu baštinika ne kao nekakva muzejska vrijednost, nego upravo kao živa baština. I upravo zbog toga Bećarac na putu naziv je zbornika predstavljenog u Osijeku koji je upravo ovdje u sklopu okruglog stola udruge Šokačka grana i nastao, ali zasigurno će putovati dalje. Ovaj zbornik zapravo objedinjuje najvažnije tekstove koji su izlazili tijekom posljednjih 10 godina pa i prije. O Bećarcu ima nešto novih tekstova i imamo čak i bibliografiju svih, barem koliko smo mi uspjeli naći, jedinica koje pišu o Bećarcu, tako da evo svakome ko bi se bavio istraživanjem Bećarca, ovo može biti jedna odlična početna točka. Mi smo napravili probir najvrijednijih tekstova u kratkoj formi, esejskoj formi do 5 kartica, od ne znam, akademika, vrlo uglednih i važnih etnologa, kulturnih djelatnika. Različiti su profili ovdje autora, ali uz taj dio tekstualni imamo i slikovni dio. To su vrlo vrijedne fotografije iz ovih naših područja, iz Etnografskog muzeja u Zagrebu. Inače, Bećarac je vokalno-instrumentalni napjev s područja Slavonije, Baranje i Srijema. Često se smišlja na licu mjesta, obrađuje aktualne teme i to ga čini jedinstvenim u svijetu. Svjedoci smo kako je posljednjih godina naišao i na poneko neodobravanje, no to prave Šokce ne sputava da nastave čuvati ovo blago. Svakako nije iz Slavonije možda malo drugačije razmišljao o tome, ali mislim da mi svi iz komunikacije sa svim drugim ljudima koje znam i koji su Slavonci, mislim da oni skroz drugačije gledaju na to sve, tako da ne znam, evo u ovom zborniku smo se stvarno bavili Bećarcem iz skoro svih njegovih aspekata, imamo i nekoliko stranica samo Bećaraca izvučenih iz knjige Ljerke Knežević, tako da evo i iz ženske perspektive su Bećarci većinom, pa mislim da će se svatko koga malo zanima uvjeriti kako izgleda ženska perspektiva Bećarca i do kojih granica ona ide. Granice kao i vrijeme i mjesto za zapjevati Bećarac naravno postoje, a pravi profesionalci to i znaju. No ne trebamo zaboraviti kako je ova naša djedovina oformljena isključivo za dobru zabavu i smijeh.